U Euharistiji nas Bog može najsnažnije dotaknuti zato što se u utjelovljenju Isusa Krista najsnažnije dotiču nebo i zemlja, ono božansko i ono ljudsko. Ne može biti veće blizine i veće ujedinjenosti između dva svijeta osim u jednoj osobi. Dakle, ako imamo Boga i čovjeka u jednoj osobi, onda imamo neizmjernu povezanost Boga i čovjeka. I kako je uz pristanak blažene djevice Marije riječ Božja dobila tijelo, onda i mi možemo uz vlastiti pristanak dati ponovno lik i tijelo riječi Božjoj. To jest, ako se s vjerom hranimo riječju Božjom i ako s vjerom primamo Isusa u presvetom oltarskom sakramentu, onda i naš um i naša duša i naše tijelo zaista postaju Božji, postaju nova Kristova prisutnost u ovome svijetu. Tako dakle nema veće prisutnosti Božje u ovome svijetu doli čovjeka Božjeg punog Duha Svetog. I nema boljeg sredstva da čovjek postigne to zajedništvo sa Bogom od svete pričesti. Cilj je, braćo i sestre, ove nedjelje evanđelja koje smo slušali, kao i evanđelja od proteklih nekoliko nedjelja, da se obnovi i osnaži naša vjera u potpunu Isusovu prisutnost u Euharistiji. I cilj je da ta vjera obnovi u nama glad, obnovi u nama žeđ za Euharistijom. Povjerujmo, braćo i sestre, da se u svakoj svetoj pričesti vjernik liječi, da se oslobađa od svojih strahova i tjeskoba, da pobjeđuje svoje slabosti i da raste u onoj svetosti na koju ga je Bog pozvao. Povjerujmo, braćo i sestre, da obitelj živi tek ako zajedno blaguje sa euharistijskog stola. Obitelj koja nedjeljno sudjeluje na svetoj misi jeste obitelj koja je izliječena od sitnih zamjerki, od nepovjerenja koje su uvrede stvorile. Obitelj je koja je oslobođena od okupiranosti nevažnim stvarima. Obitelj koja nedjeljno sudjeluje na svetoj misi jeste obitelj građena na stijeni. I htio bih na kraju skrenuti pažnju na jednu rečenicu koja nam je možda promakla u ovom evanđelju. Isus kaže: kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Dakle, ne samo da po Euharistiji živi pojedinac ili obitelj ili župna zajednica, nego čitavi svijet živi od Euharistije. Dok gledamo vijesti ovoga ljeta, zar ne da možemo primijetiti da je u svijet ušao neki nemir? Ratovi koji su započeli prije nekog vremena ne samo da se smiruju, nego se razbuktavaju. Na sve strane su neredi i prosvjedi i vidimo sukob između naroda i skupina u narodu. Sam Gospodin nas je poučio koji je tomu uzrok. Rekao je Isus svetoj Faustini: čovječanstvo neće naći mira dokle god se ne okrene s povjerenjem mom milosrđu. Ako, braćo i sestre, to znamo, onda se nemojmo dati uvući u zamku zloga. Koja je to zamka? Da gledamo taj nemir, te nepravde u svijetu i da mislimo da mi možemo biti suci. To je kušnja da izaberemo stranu, da se hranimo različitim sadržajima nemira, slikama, videima, raspravama i da dok mislimo da stajemo na stranu pravde i dobra, zapravo u nama raste mržnja i prijezir prema drugima. To nije put našega Gospodina. On je i svoje rimske okupatore ljubio. On je
uslišio molbe i onom satniku, on je čak i carinika izabrao za svoga apostola. Ako nam je otkriven taj krajnji korijen nemira u svijetu, a to je nepovjerenje u Boga koji daje život, onda naš cilj nije izabrati stranu i za nju se boriti, nego je cilj izabrati stranu Božju, stranu mira, stranu milosrđa. Braćo i sestre, puno više nego raspravama i borbom možemo učiniti štovajući presveti oltarski sakrament. Kada se dostojno pričešćujemo i kada se klanjamo pred presvetim oltarskim sakramentom, mi tada molimo milosrđe za čitavi svijet. I tada, po našoj vjeri i našoj molitvi, Gospodin dobiva vrata da ponovno uđe u ovaj svijet i da mu da svoj mir. Vjerujmo u Gospodinove riječi i bit će nam: kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. S tom vjerom uputimo sada Gospodinu svoje molbe i poslije pristupimo euharistijskom stolu. Hvala ti, Gospodine, za sve što sam danas primio od tebe. Hvala za sve dobro što si mi danas iskazao, za kušnje kroz koje si me provlačio. Hvala ti za pomoć koju si mi pri radu i u životu pružao. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. Ti si me otkupio, Gospodine Bože vjerni. Tebi prikazujem svaki budući trenutak mog života. Molim te da nadamnom bdiješ, da me štitiš, braniš i čuvaš. Stoga se stavljam u tvoje presveto srce i pod plašt svetog Josipa i majke Marije, da me oni zagovaraju i bdiju nadamnom. Tvoji sveti anđeli neka budu uzame i neka me čuvaju, i tvoj blagoslov neka bude nadamnom. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.